документи, петеро уредника, један задатак, тражити истину. Емисија Хрватског католичког радија. Аргументи. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti. Srdačan vam pozdrav, poštovani slušatelji Hrvatskog katoličkog radija, na početku emisije Argumenti. Pozdrav i vama, cijenjeni gledatelji Varaždinskog VTV-a, Zagrebačke televizije Z1, Plave televizije, Slavonsko-brodske televizije i RTV Herceg Bosne. Pozdrav i vama, dragi naši pratitelji, na Facebook profilu Hrvatskog katoličkog radija. Tema emisije Argumenti danas, opsjednutost zlodusima, stvarnost ili senzacija. No, ovo nije emisija kojom reklamiramo zloga, već je na prvome mjestu snaga imena Isusova i krvi Kristove. Pod utjecajem straha neki međutim ignoriraju postojanje zloduha, a pod utjecajem filma i medija neki u tome gledaju spektakl. U ovo vrijeme pandemije i proteklih godinu dana mnogi su pak krenuli tražeći rješenja za svoje živote i neizvjesnost na različitim stranicama vračara i nekih drugih zamki koje mogu dovesti do zloduha. Što je istina? Gdje se mi vjernici možemo uplesti u zamku sa zloduhom i kako se izvući? Ja sam Tanja Maleš, a o ovim pitanjima govorit će moji gosti. Pater Siniša Štambuk, prevoditelj filma Đavao i otac Amort, Franto Barišić, član Franjevačkog samostana Svetog križa iz Osijeka i dr. Pater Mijo Nikić, psiholog i duhovnik. Hvaljen Isus i Marija. Hvaljen Isus i Marija. Pandemija otvara razna pitanja, pa i ona kojih se mnogi plaše, a to je pitanje zloduha. Pod utjecajem straha neki ignoriraju njihovo postojanje, a pod utjecajem filma neki u tome vide spektakl. Što je istina, Pater Mijo, možemo krenuti od vas. Istina je da postoji i osim ove vidljivog svijeta postoji nevidljivi duhovni svijet. Taj duhovni svijet čine dobri duhovi, anđeli, ali također i zli duhovi kojih je predvodnik đavo, Sotona, Antikrist, Belial, ima više naziva. Prema tome, činjenica je da ta zla sila postoji. Sveti Ivan u svojoj prvoj poslanici, 5. poglavlje, 19. redak kaže: znamo da smo mi od Boga, a da je sav svijet u vlasti zloga. A sveti Pavao u poslanici 2. Korinčanima naziva Sotonu i njegove sluge bogovima ovoga svijeta. Sam Isus je, ulazeći u paskalni misteri, rekao: sada će knez ovoga svijeta biti bačen vani, bi biti pobijeđen. Međutim, Bog mu je dopustio djelovanje do sudnjeg dana, kada će on biti konačno zatvoren u ognjeno jezero, dakle u pakao gdje mu je i mjesto, ali do tada Bog mu je dao određenu slobodu. Dakle, đavao ne može raditi što hoće s nama. Sveti Augustin je to lijepo rekao: kad bi Bog dopustio đavlu, ne bi niko od nas preživio, šta bi on želio raditi. Međutim, njemu je dopušteno samo onoliko koliko je to Bog u svom promislu božanskom odredio, a i to je Bog njega, mogli bismo reći, upotrebljava da izvuče dobro neko, samo zato mu dopušta i djelovanje u ovome svijetu. A zašto i kako, to ćemo vidjeti na sudnjem danu, kad nam to Bog bude jasno dao do znanja da upoznamo. Ali sada je činjenica da postoje zbilja zlo u svijetu. Jedan američki sociolog Berger je rekao: postoji takvi zločini za koje nije dovoljna ljudska zloća, nego se traži neko
drugo zlo, druge vrste, daleko moćnije od čovjeka. I to zlo, ta zla sila postoji danas. Temeljni, možemo reći, definicija đavla, da je on neprijatelj i Boga i čovjeka. Isus ga naziva lažac i ubojica. U sebi nema istine, nego iskrivljuje istinu, laže, obmanjuje, a s ciljem da ubije i dušu i tijelo. Prema tome, mi kao kršćani trebamo računati, ne samo kršćani, i svi drugi bi trebali računati na postojanje tamne zle sile, ali u isto vrijeme, ovo što ste rekli na početku, nama je primarno vjera u Isusa koji je pobjedio te zle sile, i živjeti u tom svjetlu i snazi Kristove pobjede nad zlom, a opet ne biti naivan pa misliti da nema ti zli djelovanja u svijetu. Pater Siniša, vi kao prevoditelj filma Đavao i otac Amort vidjeli ste stvarno što zlodusi mogu učiniti. Dakle, nema više sumnje, oni postoje i oni mogu zarobiti čovjeka. Jasno je, oni mogu zarobiti čovjeka. Evo, vaše prvo pitanje upućeno na neki način svima nama, se može kratko odgovoriti, Pater Mio je to odgovorio malo opširnije. Dakle, ja bi tu pristupio autoritetu Svetoga pisma. Dakle, Isus u Mateju, mislim 25. poglavlje, kada dođe na sudnji dan, onda će reći onima sebi s lijeva, idite, kaže, u oganj vječni pripravljen đavlu i anđelima njegovim. Tu vidimo postojanje đavla i njegovih anđela. S druge strane, u Otkrivenju također kaže kako će on, kad dođe, priznati one koji će biti vjerni, ostati vjerni pred svojim ocem i anđelima njegovim. Dakle, tu vidimo tu dvojnost, taj polaritet koji govori o egzistenciji tih nevidljivih bića, koji su jedni u službi Božoj, drugi su se odrekli te službe, i znamo, evo, ko je pobjednik na kraju, to nam otkriva knjiga Otkrivenja. Hvala vam lijepa, Franto. Vi u praksi vidite koja je snaga imena Isusove i krvi Kristove kada se susrećemo sa zlodusima. Dakle, nema sumnje, postoje, čovjeka mogu zarobiti, ali ima netko jači u svemu tome. Meni omiljena tema je uvijek Isus. Govoriti o Isusu, navještati Isusa, propovjedati Isusa. Znao sam se našaliti sa jednom časnom sestrom, imali smo često duhovne obnove, pa sam ja njoj rekao, sestro, ona je sa mnom surađivala, pa sam rekao, sestro, ja ću govoriti o Isusu, o njegovoj snazi, snazi njegova imena, snazi njegove riječi, snazi njegove predragocine krvi, snazi Duha Svetoga, snazi onoga što je nama Bog podario, a vi govorite ovemu drugome, o Sotoni, o đavlu. Znao sam se našaliti. Ali kada vi u stvari govorite o Isusu, i kada navještate Isusa, u stvari, što se događa? Prvo, ljudima se budi vjera, oni doživljavaju iskustvo njegove ljubavi, a u isto vrijeme se otkriva i prisutnost zloga. I onda u stvari vidite u pomazanju, u snazi Duha Svetoga, kada susrećete ljudi, da su mnogi ljudi, ružna riječ, okuženi, da su mnogi ljudi u stvari doživjeli, upali su u zamku zloga i oni traže pomoć. I nema, evo ja moram reći u zadnje vrijeme, skoro da nema tjedna da mi ne dolaze nekoliko ljudi koji imaju silni poteškoća, ne znaju gdje bi se obratili, a najčešće su išli na kriva mjesta da bi tražili pomoć. Evo, za potrebe ove emisije malo sam istraživala koja to mjesta posjećuju naši ljudi. Zaista neki podaci govore o 60.000 registriranih vračara koji rješavaju navodno probleme u koje su ljudi upali, pogotovo sada u ovoj pandemiji. Pa sad kad to govorite, Ranto, gdje mogu konkretno ljudi doći u dodir sa zloduhom? Uvijek dodir sa zloduhom se događa u grijehu. Znači, otac laže, ubojica ljudi, navodi ljude, zavodi ljude na grijeh. I to je prvi početak. I zato prije svega ja bih htio naglasiti koliko je važno živjeti u milosti, često se ispovijedati, živjeti sakramentalnim životom, voditi jedan unutarnji, zdravi duhovni život. To je najbitnije. A onda što se događa? Događa se ovo u stvari u zadnje vrijeme. Vidi se da ljudi traže na različitim mjestima pomoć, a zbog čega? Imam dojam da je problem pomanjkanja vjere. Što je god manja vjera, raste praznovjerje. I onda ljudi odlaze
bioenergija, vraćanje, hođama, na različite, danas je toliko toga da ne možete nabrojati u stvari gdje sve ljudi odlaze tražeći pomoć. Zato meni posebno bih htio nekako naglasiti koliko je važno ljudima navještati živoga Isusa, pozivati ljude na obraćanje i buditi ljudima vjeru. Da ljudi znaju u stvari da zlo postoji, da ga se ne treba bojati, nego da u stvari treba biti čvrsto sjedinjen i ostavljen na Isusa i ono, kako kaže psalam, da mi je dolinom smrti proći, zla se ne bojim jer si ti sa mnom. Što mislite, dragi gosti, zašto ova tema uvijek budi zanimanje, pa nekako djeluje pomalo filmski, hollywoodski, što je to egzorcizam, kako to satana djeluje? Evo, Pater Mio, vi imate i iskustvo gdje dajete kao stručnjak mišljenje i kao psiholog i kao duhovnik i svećenik, ali opet javnost voli nekako saznati to nešto što je tu tako mistično. Pa javnost voli malo senzacionalističke teme. Poznati su filmovi od onog prvog Egzorcist do mnogih još drugih. To na neki način zagolica čovjeku maštu. A s druge strane, činjenica je da smo svi bili svjedoci neki malo, mogli bi reći, nadnaravni ili bar smo i tak procijenili događaja gdje smo samo ljudskim znanjem i sposobnošću nemoćni pred nekim silama, tako da nije čudno što ta tema ljude zanima. Meni kao psihologu i teologu dolaze ljudi koji imaju problema psihičke i duhovne naravi, a također eto i trebam nekad dati mišljenje da li se radi o psihičkoj bolesti ili opsjednuću. To je delikatna tema, nije lako to uvijek procijeniti. Svakako crkva traži da se ima jedna, koliko je moguće, veća sigurnost da se zbilja radi o opsjednuću, a ne o psihičkoj bolesti. Evo, moram reći da sam za potrebe vaše emisije razgovarala i sa nekoliko psihijatara koji su službeno napisali dijagnozu da ne nalaze psihička oboljenja nego upućuju svećenicima. Dakle, ovdje je nužna definitivno suradnja sa stručnjacima, ali ne može tableta riješiti taj problem. Tako je, to je, ne znam ili sad vrijeme da kažem slobodno i kriterije. Slobodno recite. Dakle, da se može nekoga uputiti, odnosno uputiti duhovnom stolu, biskupu, da eventualno dadne dozvolu za egzorcizam. Treba osoba osjećati u sebi jednu podvojenu sličnost, još bolje jednu stranu ličnost koja iznenada provali na način da ima drugu boju glasa, da djeluje tako da zbilja iznenadi, frapira, da se vidi da to nije ta osoba. Zatim da ima neke parapsihološke sposobnosti koje nema običan čovjek, dakle da zna iznenada svirati jako dobro, a nije nikada učila svirati, da govori neke strane jezike, da ima moć telekineze, na daljinu pokreće stvari, u njezinoj blizini se događaju neke čudne stvari koje normalni ljudi ne mogu činiti. Zatim da je ta strana ličnost koju osoba osjeća u sebi jako protivna Bogu, crkvi, blažnoj djevici Mariji, svecima, da psuje to što je sveto. Međutim, važno je ovdje da su svi ovi kriteriji moraju biti prisutni i na koncu treba biti također i jedno uvjerenje da to nije psihička bolest, jer ima psihičkih bolesti koji su slični po fenomenima i simptomima opsjednuću. Dakle, treba biti i mišljenje psihijatra. Ako je bilo granično pitanje, ako je osoba trebala liječiti, ako je psihijatar savjetovao neki tretman i lijekove, trebalo bi uzimati te lijekove i liječiti se psihijatrijski jedno vrijeme, a onda ako nema uspjeha od toga, onda su ispunjeni svi uvjeti da se može predložiti egzorcizam. Jer naime, sama ona prvi recimo kriterij koji izgleda dosta uvjerljiv, da imam osjećaj strane ličnosti, da je ta strana ličnost protivna Bogu, ako je samo na tome, a ne ima ovi drugi,
to nije dovoljno, jer ima neki psihički bolesti, paranoidna skizofrenija, neke vrste histeričnih neuroza gdje osoba neki konflikt očituje samo na religioznom području, dok od drugih očituju ga na somatskom ili na psihičkom ponašanju. Prema tome može biti kriva slika Boga koji progoni, i onda kad se ona aktivira i približi svijesti, osoba zbilja izvana ko ne zna može vidjeti evo tu je zloduh na djelu, a zapravo je samo usvojena kriva slika Boga koji progoni. Protiv takvog Boga se i treba boriti, u smislu to nije izvorno demonsko, da demon stoji iza toga, nego psiha traži oslobođenje od te krive slike Boga koja progoni osobu, a ne zloduh. Evo, zato je važno da imamo dakle i druge kriterije ove sposobnosti, parapsihološke i psihijatrijsko liječenje, jer tek tada. Ja sam baš bio na jednom simpoziju međunarodnom gdje je bio jedan psihijatar iz Amerike koji je rekao, upravo ovo je spomenuo, bila je tamo žena koja je imala sve te simptome i onda još su davali su joj lijekove i to, kaže, one jake koje bi konja oborile, međutim ona i dalje imala simptome. Onda su zamolili biskupa koji je dao dopuštenje i nakon egzorcizma ona se smirila. Dakle, ispunjeni su svi ovi zahtjevi koje je crkva tražila, dobila se dozvola službeno, to je silno važno da biskup mjesni ordinari dadne dopuštenje, jer tada crkva stoji sa svojom moćnom molitvom i snagom duhovnom iza svećenika koji vrši egzorcizam. Evo. Hvala vam lijepa, pater Siniša. Vi ste u svoje slobodno vrijeme počeli istraživati zapravo ovu temu i onda ste došli do toga da je potrebno prevesti dokumentarni film Đavao i otac Amort. Zašto ste to učinili? Vidite, mi smo većinom ovdje katolici i međutim ljudi ne žive svoju vjeru. I mnogima je zapreteno nekako u podsvijesti da svjedoci smo zapravo izloženosti nepravdi, ratovima, nemirima, razdijeljenostima u društvu. I skloni smo, ako reduciramo stvarnost na samo onu osjetilnu stvarnost, onda krivimo jedni druge, onda se svađamo, a zapravo i uzrok bolesti i uzrok tih podjela jest u grijehu, što je rekao Frante malo prije, ali i u zlodusima koji potiču na grijeh. Sveti Ignacij u duhovnim vježbama govori o različitim nadahnućima koje čovjek može imati, ne samo onaj koji obavlja duhovne vježbe, nego svaki čovjek, nitko od nas koji živimo na zemlji nije izuzet od negativnih nadahnuća, što su anđeli, odnosno zlodusi, anđeli tame, i onih pozitivnih koji mogu dolaziti izravno od Duha Svetoga ili pak od nekog od anđela, recimo anđela čuvara i tako dalje. Prema tome, kad vidimo tako nešto, ja sam imao u osobnom iskustvu, imam osobno iskustvo djelovanja zloga i vlastite interpretacije, neadekvatne interpretacije u stvarnosti da je bio kriv ovaj ili onaj. A zapravo to su samo ljudi koji su manipulirani od zloga da kod mene proizvode. Dakle, zli koristi naše slabosti, naše moralne, duhovne i tako dalje rupe i nedostatke da kroz njih drugu osobu napastuje i drugu osobu zapravo iritira i nastoji upropastiti. Koliko svećenici vjeruju u sve ovo što vi sada govorite, da ste evo imali potrebu taj dokumentarac prevesti na hrvatski, da ova tema bude prisutna ne samo kod vjernika koje to možda zanima, nego i svećenika koji se s time susreću u praksi? Da, ja bih volio da kolege svećenici na neki način barem budu neutralni, jer ima mnogo svećenika koji to ismijavaju, koji to a priori odbijaju, koji jednostavno smatraju da su to bolesnici i da se tu nema što raspravljati. Međutim, kad vi znate iz prakse da ljudi vode jedan
manje ili više običan život i na jedan put nastupi pogoršanje koje ide u nespavanje danima, u halucinacijske imaju manifestacije, čuju glasove, vide sjene, žive u strahu. Vi im želite pomoć. Kako ćete im pomoć? Oni završe na kraju na psihijatriju, pošto nemaju drugu alternativu, nego ili se obrate nekom od vračara, iscijelitelja i tako dalje, što smo malo prije spominjali, ili pak idu na psihijatriju. Na psihijatriji im daju adekvatne lijekove. Međutim, tu je vrlo bitno vidjeti gdje je uzrok. Ako je uzrok u duhu, kljukanje tabletama neće pomoći. Ako je uzrok u psihi, onda su tu psiholog, psihijatar i tako dalje i liječenje klinički može postići rezultate. Evo, u tom smislu, međutim, ako je, kažem, na duhovnom području, onda tu ne pomaže. Zato je vrlo bitna suradnja između psihijatara i svećenika. I jednom, ja bih rekao, volio bi da se na nacionalnoj razini zapravo ustanovi nekakav seminar, nekakav koji bi i jedne i druge dostatno informirao o tome. Da ne idemo u nekakve nebuloze, jel, koje su nedokazane, koje se u praksi se može dokazati. Jednom su Gabriela Amorta pitali, kaže, kako vi znate da je potreban egzorcizam? Kaže, evo što je pater Nikić malo prije rekao, nije to lako razlučiti. Ali ako želim biti siguran, počnem moliti egzorcizam. I kaže, to je dovoljno provokativno da se nakon par minuta ili 10 minuta da se manifestira i onda znam naravno da. Jer bolest ne reagira inteligentno, niti prijeti, niti mijenja glas, niti... Dakle, riječ je o zloduhu. A vi ste vidjeli kako izgleda egzorcizam? Jesam. Pater Mijo, izvolite. Ja bih malo ustao u obranu onih svećenika koji su kritični prema tome, ja mislim i s razlogom, treba biti načelno veoma suspektan i vidjeti o čemu se radi. Naime, službeni dokument, evo, egzorcizmi i druge prošnje, u 14. broju kaže, egzorcist u slučaju neke demonskom zvane intervencije neka postupa prije svega oprezno i razborito. Ponajprije neka ne povjeruje olako da je od zloduha opsjednut netko koga muči neka bolest, osobito psihička. Prema tome, ima ljudi koji imaju probleme i onda žive u nekom uvjerenju, drugi će to riješiti. Ima, vrag me muči, idem nekom, nek istjera i iz mene vraga, malo možda i karikiram, ali negdje u pozadini ima taj stav. Imamo u Bibliji, sveti Jakov kaže da đavo, i sveti Petar također kaže, đavo kao ričući lav obilazi okolo i traži koga da proždere, proguta i onda ne dodaje, oduprite mu se čvrsti u vjeri i pobjeći će od vas. Evo, ja bih ovdje želio naglasiti tu činjenicu kako prvi trebamo reagirati mi, odnosno oni koji misle da su opsjednuti, da se oni odupru svom silom, vjerom u živoga Isusa Krista. Neka se sjeti i ono što sveti Ivan napisao svojoj poslanici, dječice, vi ste pobijedili zloga jer je jači onaj koji je u vama od onoga koji je u svijetu. U svijetu vlada demonske sile i sam Ivan kaže, svijet je pod vlašću zloga, ali u nama kad smo u milosti Božjoj, kad vjerujemo Isusa Krista, to je moć kojoj se ne smije približiti svetonska sila. Mislim, hoće, on baš voli i takve napadati, ali ne može. Imamo prvu crtu obrane, to je naša vjera u Krista koji je pobjedio. Evo, to je, mislim, važno naglasiti da kad imamo neke probleme, sada ne odmah misli drugi će to riješiti, nego ja uzimam u svoje ruke vjerom koja me nosi kroz život, koja mi daje snagu, snagom Duha Svetog koji je u meni. Duh Sveti je dar Kristu uskrsloga onima koji njemu vjeruju. I to je moć i snaga protiv zla.
Ali eto, ne razmišlja se puno na taj način, pa bi želio da i ova emisija bude povod tome da smo s Kristom zbilja pobjednici i da prvi reagiramo, ovo upravo što nas Sveto pismo sugerira, oduprite mu se čvrsti u vjeri i pobjeći će od vas. To je sila koja nema moć, ona ima privid moći i u tom smislu napada i plaši nas, obeshrabruje. Michael O'Brien je rekao kako je đavo ima doktorat psihologije u smislu kako zna te spletke kako će nekog prevrt, ali upravo takvom se treba oduprijeti čvrst u vjeri i ta sila ima da bježi ispred. Santo, ako vas smijem pitati, koliko vi svećenici trebate biti jaki u vjeri da biste se mogli obračunavati sa zlodusima, odnosno posljedicama njihovoga djelovanja? Uvijek kad se govori o ovoj temi, a i crkveni dokumenti traže, kada se bira svećenik koji će raditi egzorcizam ili se baviti ovime, mora biti čvrst u vjeri. Čak se preporuča da ulazi u post, u molitvu prije nego što krene u sam obred. Prije nego odgovori na ovo pitanje, vratio bih se možda još samo kratko, zašto ljudi odlaze tražiti pomoć? Jedan od razloga zašto ljudi odlaze, sama riječ, okultno, znači skriveno, prikriveno. Đavo uvijek djeluje demaskirano. S druge strane, kod ljudi postoji jedna radoznalost, a isto tako treba reći ovo, mi nismo samo materija, mi nismo samo tijelo, čovjek je duhovno biće. I nama je nametnut jedan život samo pitanje materijalnog svijeta što nas okružuje, a u stvari vidimo da čovjek nije sretan i toga nikad ne može ispuniti. Sveti Augustin je prekrasno rekao, srce nam je nemirno dok se u Bogu ne smiri i zato taj vapaj u duši, u nutrini čovjekovoj za duhovnim, za transcendentnim, za Bogom u stvari, jedna čežnja i da čovjek puno puta zaveden, nije informiran, ne pozna u stvari. Mi živimo, pater je spomenuo malo prije, mi jesmo katolici, ali često puta naša vjera je posvjetovnjačena, razvodnjena i treba buditi živu vjeru. To je jedan od razloga. Drugo pitanje svećenika, kad govorimo o svećenici, onda bih htio reći ovo. Ja sam imao milost svake dvije godine ići na susrete egzorcista. Nisam egzorcista, ali sam išao u Poljsku na susrete s njima. Zašto? Tamo sam doživio njihove duhovne vježbe. Su poseban blagoslov. Razlikuju se od naših duhovnih vježbi. U čemu? U stvari to sam doživio da je njihova vjera puno dublja. I njihova ljubav prema Kristu je, usudio bi se reći, dublja. I njihova ljubav prema crkvi je dublja, prema čovjeku. Isus se zove filantropos, čovjekoljubac. Ovi ljudi koji mi spominjemo, naša braća i sestre, koji su pogođeni, nismo pitanje egzorcizma, nisu svi ljudi, ne, nisu svi, hvala Bogu da nisu, nego mali broj ljudi je, ajmo reći, zaista pod utjecajem zloga, pitanje egzorcizma, nego mnogi su ljudi upali u različite ovisnosti, potrebna im je molitva oslobođenja i potrebna mi je molitva isceljenja. To je opet sad druga tema, možda o tome kasnije nešto kažemo. Ali bih htio reći da na tim duhovnim vježbama sam doživio kako egzorcisti kažu, i sjećam se svećenika koji je govorio, Patra Rufusa, i on kaže, moj najvjerniji pratitelj je Satana. On progoni mene i ja njega, ali on je govorio s takim humorom, s takom vjerom, upravo što je pater malo prespomenuo, a to je, mi smo utemeljeni na čvrstoj stijeni na Krista i onda zaista imamo tu snagu u sebi. I sad se vraćam vašem pitanju, koliko je važno da svećenik bude svet, svi smo pozvani na svetost. Ja kad sam studirao teologiju i kad se spominjalo i kad se govorilo, a ne puno, o egzorcistima, onda se rekao da su to posebni svećenici, da su to ljudi Bogu posebno, posvećeni ljudi, duboke molitve, posta, pokore. Jednostavno, ljudi koji su u stvari, što je pitanje egzorcizma? Kod egzorcizma svećenik je prsa u prsa sa Satanom, borba. I on to, mi nikada ne možemo pobijediti našom snagom i našim iskustvom i našom pameću, nego samo snagom Isusovom. I zato nam je osobito važno svakoga dana uranjati u njegovu prisutnost, da li kroz klanjanje, da li, neću spominjati svetu misu, kroz razmatranje, kroz zajedništvo sa našom nebeskom majkom Marijom, s krunicom, da svećenik bude čovjek postojane i ustrajne molitve. I sjećam se da su neki svećenici rekli, pa ja bi rado bio egzorcista, a onda jedan egzorcista je rekao ovo, onaj ko stvarno želi biti egzorcista, sigurno zato nije pozvan. Onaj ko želi, zbog čega? Svjestan je u stvari
o čemu se radi. Svjestan je da u stvari nalazi se na prvoj liniji i ovo treba osobito naglasiti, kod takvih svećenika nije dovoljno da samo on bude taj koji vodi brigu, koji moli za ljude, nego iza njega treba stajati crkva, iza njega treba osobito stajati zajednica koja ga prati molitvom i koja mu pomaže, eto, na tom putu u borbi protiv zloga. Upravo zbog ovoga, evo, razgovarala sam s jednim egzorcistom iz Hrvatske ovih dana i rekao je, recite u emisiji koliko je važno poštivati proceduru, poslušnost, crkvu i sve što je propisano. Satana tamo gdje ne može, on ne može biti poslušan. A sve ono što je Božje može biti poslušno, nego, evo, pater Siniša, samo kratko jedan komentar. Vi svećenici, evo, Franto je spomenuo kako je to za vrijeme studija. Jeste li uopće u formaciji pripremljeni dovoljno za suočavanje sa ovim izazovima? Teološki mogu reći da smo jako dobro pripremljeni. Međutim, ja osobno u svojoj formaciji svećeničkom nisam imao ni jedan sat demonologije ili angelologije da bi mogao reći da sam bio spreman na ovu temu. Jednostavno me zatekla situacija i sad jesam svećenik, došli su k meni, a ja nemam pojma što sada kazati. Jedino me u tom trenutku, eto, jedna otvorenost Duhu Svetomu potakla da kažem neke riječi koje su bile utješne toj osobi, ali nakon toga sam itekako razmišljao i to je pokrenulo zapravo moje proučavanje te tematike. Jer ste vidjeli da treba, a nedostaje nam. Da, na neki da, način. Jasno. Tu sam se našao jednostavno nespreman. Franto, izvolite. Želim spomenuti našeg pokojnog profesora Ivana Goluba. On nam imao predmet angelologija. To je jedan tako prekrasan predmet, uživao sam. Sjećam se kad sam došao na ispit, pa sam trebao odgovarati o anđelima, a nemate stranice u Svetom pismu gdje se ne spominju anđeli. Onda sam se našalio, pa sam rekao, profesore, da li da vam govorimo o anđelima iz vlastitog iskustva ili iz onoga što nam Biblija govori? To je prekrasna tema i zaista je tako važna u stvari o onem o čemu danas govorimo. Pater Mio, vraćam se vama s obzirom da pripadate nekako sustavu gdje vas se pita i za mišljenje, koliko je važno poštivati proceduru i biti poslušan crkvi. Neki će reći, ljudi su prepušteni sami sebi. Nećete naći na internetu reklamu za broj egzorcista, nekog svećenika, nego najčešće se u postupku preporučiti se, odnosno javiti župniku, pa onda on biskupiji, pa biskup komisiji i tako to nekako ide. Zašto je ta procedura tako možda i dugotrajna i zahtjevna? Ta procedura takva i mislim da i treba ostati takva, zato što kad bi se javno objavili brojevi, onda ti ljudi bi bili bombardirani svakodnevno i oni bi morali raditi taj screening, taj prvo raščlanjenje, a njemu je daleko lakše kad dobije već slučaj za koji je provjeren da se na njega odnosi i da se njemu posveti. Sami ste evo rekli kako đavao ne voli poslušnost i poniznost, a ovdje se baš to traži i naglasit ću, to je važno kad crkva nekome dadne to dopuštenje i zapravo misiju, poslanje, onda snaga koju crkva ima djeluje u tom svećeniku. To nije više samo njegov, on djeluje in persona Christi kao svećenik svaki, a ovdje još možemo reći iza njega stoji poslanje crkve koja ima moć nad zlim silama i Satanom, i onda sad i ta moć djeluje u tome egzorcistu. Ali ja bih još ovdje naglasio jednu činjenicu, kako svi smo mi na neki način možemo biti svoji egzorcisti u smislu borbe protiv zlog, protiv Satane. Ima jedna liturgijska molitva koja kaže da mi svojom vjerom u onom čvrstom u Krista, svojim sakramentalnim životom, zatim ljubavlju koja nesebično služi, kršimo moć Satane u svijetu. To su doslovne riječi, da mi imamo moć kršiti moć Satane, umanjivati njegovu moć u svijetu. Recimo, osoba koja nesebično voli, učini jedno dobro djelo, a da to nitko ne zna, to je uništavanje kraljevstva zloče, to je dolazak kraljevstva Božjeg na ovaj svijet po takvim činima.
po jednoj iskrenoj molitvi i dobrom jednom ispovjeđu životnom, kad netko napravi, kad se pričesti s čvrstom vjerom, vjeruje Isus u meni djeluje, to su sve načini kako mi kršimo moć Sotone u ovome svijetu. Evo, to je jako važno da imamo na pameti. Samo, oprostite, dopustite mi evo s našim gledateljima i slušateljima podijeliti informaciju za potrebe ove emisije. Poslali smo upitnik svim biskupijama u Hrvatskoj kako je ova praksa regulirana u našim biskupijama i nadbiskupijama. Dobili smo samo neke odgovore. U Splitsko-Makarskoj nadbiskupiji ne postoji službeno imenovani egzorcist, međutim, svaki slučaj se razmatra sam za sebe i predaje se komisiji koju je nadbiskup posebno imenovao za razmatranje slučajeva opsjednuća. U komisiji surađuju svećenici, laici, teolozi, psiholozi, psihijatri. Također u Varaždinskoj biskupiji ne postoji službeni egzorcist, a tijekom godine javi se od 5 do 10 osoba koje traže pomoć egzorcista. Prvi kome se treba obratiti to je svećenik, a onda ide dalje prema biskupu. U Gospićko-senjskoj biskupiji postoji jedan egzorcist koji djeluje prema potrebi u određenoj situaciji, a godišnje izvede 10 egzorcizama. U Bjelovarsko-križevačkoj biskupiji također ne postoji službeni egzorcist, a preporučuju vjernicima moliti egzorcizam pape Leona 13. koji je svakodnevno redovito molio i blaženi Alojzije kardinal Stepinac. U Zadarskoj nadbiskupiji ne postoje svećenici koji su ovlašteni za službu egzorcizma, ali kažu da ne postoje ni zahtjevi za molitvom egzorcizma nad pojedincima. A što se tiče molitve oslobađanja, odnosno otklinjanja, pojedini župnici je prakticiraju u neujednačenoj praksi i to u pojedinim prigodama kada vjernici to zatraže, a odgovor iz Zagrebačke nadbiskupije glasi: Zagrebačka nadbiskupija u svom pastoralnom radu vodi pastoralnu brigu o vjernicima kojima je potreban egzorcizam, posebna molitva crkve u skladu s propisima i uputama crkve. Ostale odgovore nadam se da ćemo možda i dobiti tijekom današnjega dana. Poštovani gledatelji i dragi slušatelji, Franto, molim vas još samo za kraj kažimo što vjernik laik smije sam moliti za sebe. U različitim priručnicima, pobožnostima vidimo molitve Svetom Mihaelu, pa privatni egzorcizam, molitve oslobađanja. Samo kratko recite za što treba svećenik, a što možemo sami. Samo bih kratko spomenuo prije toga ovo, a to je ljudi koji imaju poteškoća puno puta ovo doživimo, da u stvari kroz te poteškoće dođu do obraćenja, dođu do susreta s Gospodinom, da je te poteškoće u stvari ne bi ni dovele do Gospodina. Zato kaže Bog krivim putevima ravno piše, izvodi sve na dobro onima koji ga ljube. A s druge strane, kad spominjate pitanje što laice, što smiju molite, smiju moliti sve molitve osim egzorcizma. Kada svećenik moli egzorcizam, to smo već čuli, u stvari on se direktno obraća Sotoni. I on zapovijeda Sotoni u Isusovo ime da odstupi od osobe koju napastuje, koja je evo pod njegovim utjecajem. A u stvari kada crkva moli, kada laici moli, kada mi molimo, onda se mi obraćamo direktno Bogu i molimo Gospodina da nas On oslobodi, da nas On zaštiti i da nas On izbavi od zloga. Svakako preporučam ljudima što ljudi smiju moliti. To je redovita sveta misa, to je ovo što je pater malopre rekao, redovita sveta ispovijed, molitva krunice, obiteljska molitva. I tamo gdje se moli dvojica moje ime, ja sam među njima i zlo mora otići pred Isusa. Pater Siniša, s obzirom da poznajete sliku u svijetu i radili ste prijevod ovog dokumentarca, koliko se o ovoj temi govori u drugim zemljama? Evo, naši slušatelji prepoznaju da je važno o ovome govoriti da ne bi došlo do zlouporabe ove teme. Kako je to drugdje u svijetu? Evo, pa susjedna Italija u kojoj sam ja i studirao zapravo je prilično, mogu reći, liberalna po tom pitanju. Dakle, spomenut ću samo jedan podatak, mislim da u Italiji ima oko 240 egzorcista plus, mislim, 60 rezervnih ili dopunskih egzorcista. Znači, relativno veliki broj u odnosu na naše stanje ovdje. Italija jest brojnija zemlja, ali ipak je to relativno veliki broj. Znam da Velika Britanija ima 28, znam da Španjolska ima mislim 9 ili 10, znam da Portugal ima 5, Češka i Slovačka imaju po 9 plus 1, jel? Tako da ima dosta, Belgija ima 4, Belgija je relativno mala zemlja, 4 egzorcista ima, Irska ima 4 ili 5,
Tako da, očito su se biskupske konferencije tih zemalja pozabavile problemom, pa možda nisu idealno riješili problem, ali svakako se vidi jedan napor u tom smislu. I problem se ne smije ignorirati, Franta? Da. Evo, upravo ovo vrijeme doživio sam kao svećenik da naši ljudi odlaze u Sloveniju egzorcistima, da ih oni prime i oni to čine stvarno s velikom žrtvom i ljubavlja. I sad u ovo vrijeme pandemije ne može se ići preko i ljudi mi dolaze tužni, su žalosni. Osjeti se jedna veća potreba, siguran sam, kod nas u Hrvatskoj. Pater Mio, za kraj evo samo treba reći da tema postoji, ona je prisutna, vjernici nisu zaboravljeni, ali i dalje se ovo ne reklamira kao možda neke druge stvari, treba ostati u diskreciji što zbog zaista teških situacija ljudi u koje upadaju, što zbog mira i snage vjere koja je potrebna da bi se suočili sa zlim. Tako je, ali važno je živjeti u toj svijesti Kristove pobjede nad tim zlim silama. I također imati na pameti da uz đavla koji nas napada imamo i anđele čuvare, to su duhovne sile jače od demonskih sila koje nas čuvaju. I evo možda moja zadnja rečenica što je i sveti Pavao poručio, obucite se u bojnu opremu Božju da se mognete suprotstaviti đavolskim napadima. Božja oprema duhovna je život u istini, pravednosti, prije svega jaka vjera, kaže Pavao, štit vjere koji nas štiti od tih đavolskih strijela ognjenih kojima nas napada. Kad imam jaku vjeru u Krista koji ga je pobjedio, onda ta Kristova pobjeda u meni djeluje. I kako rekao smo na početku, ovo nije emisija u kojoj reklamiramo zlo, nego snagu imena Isusove i krvi Kristove. Pater Mio, hvala vam lijepa za ovaj zaključak. Hvala vam cijenjeni gosti što ste govorili o ovoj temi. Evo, drago mi je da su i naši slušatelji i pratitelji prepoznali da smo željeli ovu temu otvoriti kako ne bi došlo do njezine zloupotrebe. Ulažimo u svoju vjeru, čuvajmo se grijeha jer kao što reče Franto u ovoj emisiji, grijeh je prvi doticaj sa zloduhom i pamtite nakon ove emisije snagu imena Isusova i krvi Kristove. Hvala vam na pozornosti i do idućega susreta lijepi pozdrav. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti.